14.6. u Zagrebu organiziramo vodeću regionalnu konferenciju s energetskog sektora, treća energetska arena. Konferenciju organiziramo pod pokroviteljstvom Europske banke za razvoj i obnovu i na konferenciji će sudjelovati niz eminentnih stručnjaka i vodećih ljudi svih naftnih, plinskih i kompanija koje se bave proizvodnjom i distribucijom električne energije. Na konferenciji će sudjelovati Žužena Hargitaj, direktorica EBRD-a za Hrvatsku, gospodin Zoltan Aldot, predsjednik uprave INE, gospodin Kiril Krivčenko, direktor Gazproma NIS-a i niz uglednih drugih stručnjaka. Konferencija će biti odlično mjesto za susret u jednom danu, sve bitne ljude, dogovoriti nove poslovne kontakte, stvoriti nove poslovne prilike. Konferencija će također dati neki uvid u neke nove trendove, znanja. Na konferenciji će biti govora o investicijama u energetiku, o obnovljivim izvorima energije, o utjecaju japanske nuklearne krize i arapskih ratova na cijeli energetski sektor, a najviše će biti govora o regionalnoj suradnji u cijeloj regiji vezan za energetski sektor, jer tu su veliki potencijali rasta ne samo energetskog sektora, nego i cijeloga gospodarstva. Na konferenciji očekujemo preko 250 vodećih ljudi iz cijele energetskog sektora u regiji, predstavnika državne uprave, predstavnika vlade, kao i drugih analitičara i gostiju.